Dobar dan, dragi gledatelji, gledate Dnevnik Osječke televizije iz kojeg danas izdvajamo. Rupe u ozonskom omotaču, sve veće sunčevo zračenje, sve opasnije. Svake godine vozači oštete u prosjeku 500 rampi na pružnim prijelazima. Ne igrajte se sa životom, vlak je uvijek brži. Laslovačkoj reformatorskoj crkvi u potpunosti uništenoj u domovinskom ratu, do kraja studenog vraća se stari sjaj. Sunčevo zračenje koje nam se ovih dana čini neizdrživim bilo bi smrtonosno za sva živa bića kad ne bi postojao prirodni štit iznad naše planete. Ozonski omotač dio je zemljine atmosfere, no pod utjecajem štetnih plinova ozonski omotač pretrpio je sredinom 90-ih velika oštećenja. Od tada se globalnim protokolima djeluje u zaštiti ozonskog omotača, no njegov oporavak je spor. Biolozi i kemičari upozoravaju da je i danas ozonski omotač stanje iznad našeg dijela Europe, zbog čega upute o čuvanju od sunca dobivaju još više na težini. Nalazimo se u najtoplijem razdoblju godine u kojemu podnosimo vrlo visoke temperature, ali smo istovremeno izloženi i vrlo visokim razinama ultraljubičastog zračenja i drugim vrstama zraka koje bi bile pogubne kad Zemlja ne bi imala svoj zaštitni sloj, ozonski omotač. On se nalazi u stratosferi i negdje je raspoređen u različitim koncentracijama na visinama od 15 do 50 km. To je ozonski omotač, odnosno to je sloj ozona koji štiti život na Zemlji. Uloga ozonskog omotača je od životnog značaja. Da njega nema, sunčevo zračenje, makar nam se i sada činilo neizdrživim, bilo bi smrtonosno. Da ga nema, sve sunčeve UV zrake, znači koji ima tri vrste, to su UVA, UVB i UVC zrake, bi doprle do površine našeg planeta i s tim bi onemogućile svaki život na planeti. Posebno štetne su UVC zrake koje uopće ne prodiru do nižih slojeva atmosfere, one su smrtonosne. Dok UVA i UVB zrake sa dubljim prodiranjem, odnosno jačim prodiranjem, imaju štetna djelovanja, one ne prodiru u potpunosti. One su zaustavljene na način da sudjeluju u reakcijama upravo stvaranja i razgradnje ozona. Na taj način ozonski omotač štiti život na Zemlji. Ozonski omotač tako je presudan element života na Zemlji i trebalo bi ga u skladu s tim i čuvati. No od pojave parnog stroja do izuma klima uređaja, globalni razvoj postao je prijetnja ozonskom omotaču koji se mjestimice stanjio i do danas nije oporavio unatoč međunarodnim protokolima. I negdje krajem 80. godina prošlog stoljeća se zabilježilo da je koncentracija ozona na nekim dijelovima planeta, prije svega govorimo o južnom polu, je izuzetno niska. I tada su počela istraživanja što je zapravo uzrok toj smanjenoj koncentraciji. Nad Hrvatskom i ovim dijelom Europe ozonski omotač je također oštećen, premda u manjoj mjeri. Ne toliko drastično koliko je to iznad južnog pola. Znači, to je primarno oštećenje se manifestira upravo na tom dijelu zbog dokazano je da recimo zaleđene površine dodatno ubrzavaju proces razgradnje ozona. Činjenica je dakle da je ozonski omotač i dalje tanji, što se smatra jednim od glavnih uzroka rasta broja karcinoma kože u svijetu. Stoga je i u našim krajevima pri izlaganju suncu poželjna dodatna zaštita, prvenstveno kremama, kako bi se ublažilo štetno djelovanje ultraljubičastog zračenja. Više od 500 puta vozači u jednoj godini polome rampe na pružnim prijelazima, što znači da se svaki dan gotovo dvoje ljudi kocka sa svojim životom. No vlak je uvijek brži. Poruka je i Nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa, u okviru kojega je testirana aplikacija simulacije sigurne i rizične vožnje uz pomoć virtualne stvarnosti. 30.000 prometnih nesreća i 8 poginulih osoba, porazna je statistika nesreća na željezničko-cestovnim prijelazima. Zabrinjava i podatak da više od 500 puta su vozači u jednoj godini polomili rampe na prijelazima, što znači da se svaki dan gotovo dvoje ljudi kocka sa svojim životom. No vlak je uvijek brži, poruka je i Nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa, u okviru kojeg je testirana aplikacija simulacije sigurne i rizične vožnje uz pomoć virtualne stvarnosti. S obzirom da je sada u Zagrebu na jednom željezničkom cestovnom prijelazu prije mjesec dana stradao biciklist, bila je spuštena rampa, sve je on djelovalo, ali ima dva
kolosijeka, dvije pruge. I jedan vlak je prošao i biciklist je valjda mislio da sada može nastaviti dalje i na taj način poginuo. Neovisno o načinu kojim je željezničko-cestovni prijelaz zaštićen, naš oprez treba biti uvijek isti i uvijek treba biti svjestan potencijalne opasnosti. Uvijek svi su stvari prijelazi zaštićeni. Čak i Andrijin križ ili znak stop znači da je prijelaz zaštićen i da samo mi moramo pogledati lijevo desno, poslušati jel dolazi vlak i onda krenuti. A ako je zaštićen sa svjetlosnom i zvučnom signalizacijom i sa polubranikom ili branikom, onda znači tek kad se branik digne i kad prestane signalizacija, znači tek onda krećemo. Virtualni prikaz opasnosti na željezničko-cestovnim prijelazima u ovom projektu je novost, no plan je zadržati ga i dodatno razvijati. Virtualnu stvarnost tek smo uveli ove godine i sad polazimo, idemo po autoškolama. I čisto on, kad vam budem pokazala, vidjet ćete u stvari kad vozač nepropisno kreće obilaziti polubranike, vlak mu nadolazi s lijeve strane. On je, kad pogledate, u stvari u jednom trenu ni ne vidite ga, on je samo odjednom tu pri svojoj punoj brzini. Čisto da osvijestimo kod osoba u sklopu virtualne stvarnosti kako taj dolazak u stvari, kako je opasno prelaziti, kako taj dolazak vlaka se ni ne vidi. Rebeka je prva uz pomoć naočala za virtualnu stvarnost iskusila kakva se opasnost krije, zaobiđemo li rampu i prometna pravila. Ima dvije mogućnosti, siguran prijelaz preko tih branika i pruge i nesiguran. Nesiguran je zapravo dosta stresan jer kada se oglasete sve oznake, pogledamo lijevo i desno, ne vidimo vlak, ali onda u jednom trenutku se samo stvori vlak i pokupi nas i samo crno. I onako malo si stresla sam se, a siguran čekamo da se rampa digne. Onda sigurno pređemo preko. Evo, jesi li ti možda nekad zaobišla rampu ili vidjela neko kako zaobilazi rampu? Nisam zaobišla i hvala Bogu nisam vidjela da iko to išao slalom ili polomio taj branik kroz koji prođe. I Tomislav je uz pomoć virtualne stvarnosti spoznao koliko je opasno ignorirati upozorenja na željezničkom prijelazu. Dosta djeluje na psihu, znači vjerujem da ću sad svaki put dobro zamisliti kada dođem pred pružni prijelaz, pogledati lijevo i desno i preći sa sigurnošću. Jesi li nekad vidio nekog da zaobilazi rampu koja je spuštena? Da, vidio sam dosta puta. Dosta puta se dogodi tu u gradu, ljudi su nervozni, žure na posao ili negdje. Ne mogu dočekati da se rampa digne i počnu zaobilaziti. Zbog toga Tomislav smatra da bi svi vozači trebali iskusiti ovakav uvid u što se može dogoditi u samo djeliću sekunde nepažnje u prometu. Mislim da bi im ovo stvarno dobro došlo da svako ovo vidi, bar u autoškole, da se ovo uvede, jer mislim da bi puno utjecalo na smanjenje prometnih nesreća. Na kraju zapamtite, vlak je uvijek brži i samo je trenutak nepažnje dovoljan za nesreću. U Domovinskom ratu, pored mnogih drugih, stradala je i Reformatorska crkva u Laslovu. Do sada se djelomično obnavljala kroz etape, a do kraja ove godine konačno bi trebala dobiti svoj nekadašnji izgled. Sredstva za obnovu osigurala je mađarska vlada preko Demokratske zajednice Mađara Hrvatske. Ovih dana svečano je potpisan ugovor o dovršetku obnove crkve između investitora i izvođača radova. Reformatska crkva u Laslovu prvi puta spominje se još 1774. godine. Od tada preživjela je mnoga stoljeća i ratove, no nažalost u Domovinskom ratu nije bila pošteđena agresorskih napada. Nakon 26 godina ipak će se zaliječiti rane ove crkve, jer je potpisan ugovor o dovršetku njezine obnove između investitora i izvođača radova. Rok izvođenja je 30. studeni 2017. godine i ja sam uvjeren da ćemo zajedno sa Laslovčanima, kojima još jednom zahvaljujem na velikom strpljenju sve ove godine, negdje pod kraj godine, možda tamo pred Božić, imati jedno svečano bogoslužje, odnosno jedno veličanstveno otvaranje velebne, lijepe, uređene nove crkve u Laslovu. Djelomično obnovljenu crkvu čeka još niz radova. Vrijednost obnove je oko 900.000 kuna u koje su uračunati i unutarnji i vanjski radovi. Najveći dio radova uključuje radove na zidovima, odnosno izvlačenje vlage. Nakon toga uređenje poda koji je isto narušen sa granatiranjem 1991. godine. Osim toga vrlo je vrijedno i centralno grijanje koje se radi i za župni dvor i za crkvu. A evo samo ilustracija jer je sam luster košta oko 38.000 kuna. Na području Slavonije i Baranje postoji još reformatskih crkvi koji čekaju obnovu, a mnoge su je već i dočekale. Najbitnije je bilo pridobiti župnike, to jest animirati ih da i oni shvate da treba te crkve obnoviti. I tako smo počeli prvu crkvu u Kneževim vinogradima, koja je, evo, na sreću, zahvaljujući župniku,
pa i meni neke zasluge vjerojatno pripadaju. Uspjeli smo kompletno obnoviti. Laslovo trenutno broji oko 450 reformatskih vjernika. Do sada su bogoslužje preko zime održavali u župnom dvoru, a od proljeća do jeseni u djelomično obnovljenoj crkvi. Jako puno znači to, naravno, i osobno za mene, i pošto je i propovjedaonica prošle godine, znači za Božić sam mogao sa propovjedaonice propovjedat. Znači sve postepeno je to išlo. I za ljude isto, vidi se na njima da to jako, jako puno znači da mogu ići u crkvu i dolaze. Hvala Bogu. 2009. godine iz Bugarske je krenula inicijativa o održavanju međunarodnog seminara na kojem bi se razmjenjivala iskustva vezana uz teorijska znanja, ali i utjecaj toga na kasnije obavljanje poslova. U ovom konkretnom slučaju riječ je o inženjerima. Od pokretanja do danas seminar se proširio na 7 zemalja i na tome se ne misli stati. Uvijek je bolje učiti na tuđim greškama ili gledano iz drugoga kuta upozoriti druge na svoje greške. Upravo s tim ciljem unapređenja obrazovanja mladih ljudi kako bi stekli što bolje kompetencije za kasnije obavljanje posla, pokrenut je u Bugarskoj međunarodni seminar. Cilj je širiti se i dalje. Vidimo da se ovaj seminar za inženjernu edukaciju i profesionalnu realizaciju mladih inženjera se razvije i već može da se prošire u, kažemo, europskom stanju. Od 2014. u priču se uključila i Hrvatska, Osijek je ove godine i domaćin. Ovaj skup ima veliko značenje, pogotovo za razvoj karijera mladih inženjera, elektrotehnike, računarstva, upravo zbog toga što na ovaj način povezujemo struku, povezujemo znanost, obrazovanje i što na ovaj način stvari povezujemo i različite organizacije i udruženja elektrotehničara, odnosno tehničke struke, kako bi upravo mladi stručnjaci mogli imati bolji uvid u struku, odnosno kako bi se mogli bolje educirati u području u kojem se sve obrazovali. Iskustva stečena na ovim seminarima ključna su u Hrvatskoj i zbog pripreme kurikularne reforme. Kako zapravo poboljšati da osobe koje nam dolaze, pogotovo u područje STEM-a, koje je danas jako bitno, jer STEM područje je bitno zbog razvoja industrije, razumijete? Znači, vi ne možete razvijeti industriju ako nemate inženjere. Sve to je lijepo, krasno pričati o tome, ali na kraju netko to mora osmisliti, neko to mora dizajnirati i jasno dole nam treba onaj dio tehničara, srednjoškolaca koji će sutra biti majstori koji će zapravo to napraviti. Jel? Primjer iz Niša pokazuje kakve su koristi od povezivanja teoretskog i praktičnog. Njihov fakultet surađuje s tvornicom kablova u Jagodini. Kablovske završnice, spojnice, mjesta gdje su jaka električna polja, moraju da se modeluju da ne bi došlo do oštećenja električne mreže, nestanka struje i tako dalje. To je uvijek aktualan problem. Mi smo na međunarodnom projektu već 7-8 godina, ja sam koordinator i vođa tog projekta. Mi smo uspjeli da modelujemo neke kablovske pribroke, accessories, i smanjili smo gubitke, neka tehnička rješenja, prototipove koje smo napravili našim numeričkim istraživanjima, to polako zaživljuje u praksi, napravljeni su prototipi, testiraju se rezultati i tako. Drugi je velik problem odlazak mladih obrazovanih ljudi van. Razvoj gospodarstva, mogli bismo reći, ne prati i razvoj kadrova koje mi na neki način, dakle, educiramo, i upravo ovo možda način da na određeni način potaknemo i inženjere i da potaknemo vlastite, dakle, poslove ovdje u Osijeku, ali i da potaknemo tvrtke da dođu u Osijek kako bismo, dakle, na ovaj način potaknuli ostanak inženjera u ovom kraju i kako bi oni doprinijeli razvoj gospodarstva ovoga kraja. Prvi put u čitavu priču se uključila i Komora inženjera koja bi trebala pomoći upravo u dijelu praktične primjene znanja. Kao i svake godine, ljetni mjeseci vrijeme su najvećih aktivnosti ribiča cijele kontinentalne Hrvatske, pa tako i istočno-hrvatskog vodnog područja Dunav i Drava. Članovi zajednice ribolovnih društava grada Osijeka, pored ribolovnih aktivnosti, intenzivno se bave ispričavanjem negativnih posljedica ovih ljetnih suša, posebice na takozvanim zatvorenim vodama. Zajednica ribolovnih društava Osijek u svoje ukupno 23 udruge članice nekad znala okupljati čak oko 7000 registriranih ribolovaca koji su pokrivali, odnosno koristili, veliko vodno područje vrlo bogato ribom. U posljednjih nekoliko godina ta brojka pala je na oko 2300 članova, dakle prosječno 100-tinjak po jednom ribolovnom društvu članu Osječke zajednice. Područje zajednice Osijek vam je od ušća Drave do 29. kilometra, to je do ušća Karašice na
pa 29 km Drave, imamo oko 30 km Dunava, znači od ušća Drave do Savulje Dunav, taj potez, i imamo područje, znači Osijek, Ernestinova, Antunovac, Vladislavci, Čepin, te sve vode na tom području. Koliko imate ribočuvara, kako se pokrivaju ta područja? Pa, zajednica Osijek ima 30 položenih ribočuvara, ali aktivno radi oko 13-14. Tako. Pa, dobro bi bilo još da imamo, ali financije nam ne daju. Što se tiče dinamike izdavanja ovogodišnjih ribolovnica za ovo područje, tajnik zajednice ribolovnih društava grada Osijeka kaže: ova godina je skoro slična prošloj godini. Prodali smo oko 2000 ribolovnica. Cijena se nije mijenjala, ista je 500 kuna. Tu smo, zajednica Osijek ima malo više, preko 2000. Prošle godine smo imali 2300 do kraja godine, tako da računamo da ćemo i ove godine tu biti na tom broju. Tijekom ljetnih mjeseci, posebice za ovakvih dugotrajnih sušnih razdoblja, članovi zajednice ribolovnih društava posebno skrbe o ribi u zatvorenim vodama na svom području. A koji svake godine, znači, u zatvorene vode, zbog ovih velikih vrućina, da ne bi riba nam ugibala, ubacujemo gašeno vapno da bi povećali kisik u vodama našim. Tako da, evo, sad smo prije jedno mjesec dana i sad planiramo do kraja mjeseca još jedno 2 tone ubaciti samo po zatvorenim vodama. I se stvara koja kakva alga, manja kisika je, riba nam ugiba i tako. Još jedan poziv svim zainteresiranim ribolovcima i sportsko-ribolovnim rekreativcima da se mogu obratiti u sjedište Osječke zajednice za kupnju svoje godišnje ribolovnice po već godinama nepromijenjenoj cijeni od 500 kuna. Sutra nas očekuje pretežno sunčano te vedro ili malo oblačno. Popodne i osobito prema kraju lokalno je moguće jači razvoj oblaka, poraćen pljuskovima i grmljavinom. Prije podne će puhati slab, a popodne mjestimice umjereni jugozapadni i zapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka od 15 do 21, a najviše dnevne temperature i dalje vrlo visoke, od 30 do čak 36. Gledali ste Dnevnik. Ugodan vam ostatak ove vruće ljetne subote.